Svijeće koje ne gore. Okružile ga bijele posteljine, uvenula koža i miris lijekova. Da nisam osjetio taj neugodan zadah bolesti, nikad ne bih povjerovao da je onaj čovjek na krevetu zaista moj stric Milislav. Nekad krupan ko medvjed, sad se skupio pod onim plahtama ko dječačić. A nije prošlo više od 15 godina otkako sam ga posljednji put vidio. Tad smo se posvađali oko imanja mog pokojnog oca, njegovog rođenog brata. Jebem ti život. Nije čovjek stigao ni da se ohladi, a Milislav već potezao papire, vikao moje, moje. Otjerao sam ga u 3 pizde materine tada i zakleo se da ga više nikada neću ni pogledati. A evo me sad. Stojim na vratima njegove sobe i gledam kako se bori za svaki udisaj. Uđi, sine. Nemoj samo tako stajati, reče teta Ljubica dok me je gurala prema unutra. Žena mu je umrla prije par godina, a Ljubica, njegova sestra, došla ga je paziti. Zapravo, ona me je i pozvala. Traži te, bato, rekla je preko telefona prije 3 dana. Neće dugo, a stalno spominje tvoje ime. Zrak u sobi bio je gust i težak. Polako priđoh krevetu, a noge mi se odjednom učiniše teške ko olovo. S lijeve strane kreveta, na noćnom ormariću, ali i po podu, po policama, svuda po sobi, svijeće. 10 svijeća, nove, bijele, netaknute, nijedna zapaljena. Učini mi se to čudno, ko da je netko spremio zalihe za 10 sahrana unaprijed. Stric otvori oči kada osjeti moju prisutnost. Bato, došao si. Promrmljao je čičak kroz sasušene usne. Moram ti nešto reći prije nego što odem. Nešto o ovim svijećama što neće da gore. Nisam znao što da kažem. 15 godina mržnje i izbjegavanja, a sad odjednom sjedim pored kreveta čovjeka koji mi je oteo pola očevine. Gledam ga i ne prepoznajem. Obrazi upaljeni, koža žuta ko vosak, a oči nekada oštre i prodorne, sada mutne i usahle. Životom se klati, a smrt ga već čeka na vratima. Striče, ja započeh, ali on me prekine pokretom ruke. Nema vremena za to, sine, prošapta. Znam da me mrziš i trebaš me mrziti, ali moraš me saslušati. Teta Ljubica tiho izađe iz sobe ostavljajući nas same. Vani je padala kiša. Čuo sam kako lupa po starom limenom krovu. Bljakuša, pomislih. Baš ko moje raspoloženje. Tmurno i sivo. Vidiš ove svijeće? Upita stric, pokazujući rukom oko sebe. Nijednu ne mogu zapaliti. Palim ih svaki dan, a one neće. Plamen se ugasi čim ih prinesem. Pogledah ga zbunjeno. Mora da bunca, pomislih. Doktor je rekao da prima morfij za bolove. Sigurno mu se priviđa svašta. Striče, ajde odmori malo. Ne zamaraj. Nije to! Povika iznenada, takvom snagom da me presječe. Nije to od lijekova, jebim ti život. Evo, probaj sam. Eno ti upaljač u ladici. Ustadoh polako i otvorih ladicu noćnog ormarića. Unutra zaista leži upaljač. Stari zipos ugraviranim inicijalima MK, Milislav Kovač. Uzmem jednu svijeću s hrpe i prinesem joj plamen. Svijeća se zapali normalno. Planu blagi plamen, zatreperi nekoliko trenutaka, a onda nastavi gorjeti ravnomjerno. Vidiš, reče strica, a iz grla mu izbije nekakav čudan zvuk. Nešto između smijeha i jecaja. Tebi gori, meni neće. Možda je vlaga, rekao glupo, ne znajući što drugo da kažem. Ma daj, molim te, promrmlja stric. To je kletva, sine. I moraš mi pomoći da je skinem.
Inače, glas mu se izgubi u tišini sobe. Samo je kiša i dalje dobovala po krovu. Stric sklopio oči na trenutak, kao da skuplja snagu, a ja ostadoh stajati pored kreveta, držeći upaljenu svijeću u ruci, ne znajući što da mislim. Jesi li ikad čuo priču o tvom pradjedu? Upita konačno, otvorivši ponovno oči. Ne onu službenu, koju pričaju za blagdanskim stolom. Onu pravu. Odmahnu glavom. Zapravo, malo toga sam znao o pradjedu, osim da je bio ugledni domaćin prije rata i da je poginuo negdje 43. Pa, sine moj, uzdahnu stric. Vrijeme je da čuješ i da ispuniš obećanje koje ja nisam mogao. Tek tada shvatih. Svijeće nisu bile za njega. Bile su za nešto mnogo starije. Nešto što je čekalo da bude izvršeno duže nego što sam ja bio živ. Sjedni, reče stric. I ugasi tu svijeću. Nek gori samo kad treba i gdje treba. Posluša ga i sjedoh na rub kreveta, dok mi je srce lupalo kao ludo. Kiša vani pojača, a kroz prozor vidjeh kako se nebo skroz smračilo, iako je bilo tek rano poslijepodne. Od nekud s kraja sela začuh prigušeni lavež pasa. Prvo mi moraš nešto obećati, prošapta stric. Kad umrem, a to će biti uskoro, moraš uzeti ove svijeće. Ima ih točno 9. I moraš ih zapaliti na 9 različitih mjesta po selu. Samo tako ću naći mir. Prođoše me trnci dok sam slušao. Uvijek sam znao da ima nešto u našoj obitelji. Neka tajna o kojoj se ne priča. Ali nisam očekivao da ću je saznati ovako. Od čovjeka kojeg sam mrzio 15 godina na njegovoj samrtnoj postelji, okružen svijećama koje, na izgled, odbijaju gorjeti. Ali ovu priču ne pričam zbog pradjeda, niti zbog mojih, već zbog sebe. Zbog onoga što sam otkrio te noći dok sam bdio nad stricem. Jer ta noć, vjerovali ili ne, promijenila je sve što sam mislio da znam o našoj obitelji. Ali prije toga, morali biste znati što je to stric učinio prije 15 godina i zašto od tada nisam kročio u njegovu kuću sve do tog kišnog poslijepodneva. Sjećam se dobro kako se to sve dogodilo prije 15 godina. Stari je umro iznenada, mada ja mislim da ga je više ubila tuga za mamom, koja je otišla godinu dana ranije. Pokopali smo ga kraj nje na seoskom groblju, na onom brdu iznad Lipove doline. Ni 3 dana od pogreba stric Milislav bane s nekakvim papirima. Ovo je moje, po zakonu, vikao je, mašući dokumentima ispred mog nosa. Zgrabih papire i vidjeh da je to nekakav stari ugovor, požutjelih rubova, potpisan između mog oca i strica prije 30 godina. Stari je navodno uzeo novca od strica za pola imanja. Tako je barem pisalo. Lažeš, dreknuh na njega. Stari nikad ne bi prodao djedovinu. Ma pitaj koga hoćeš u selo, odbrusio je. Svi znaju da sam ja financirao školovanje tvom ocu. Pare sam mu dao, a on mi je zato prepisao pola imanja. Da mi nije prodao polovicu, ne bi ti sad imao ništa, dodao je gledajući me onim svojim hladnim, sivim očima. Sjećam se da sam te noći plakao od bijesa. Imao sam 20 i kusur, sam na svijetu, a stric došao da mi otme ono malo što mi je ostalo. Plakao sam i razbijao sve po kući. Nisam mogao vjerovati da bi moj stari učinio tako nešto. Prodati djedovinu, zemlju na kojoj su generacije živjele i umirale. A opet, kad sam se malo smirio i razmislio, znate kako je u tim godinama. Stari jest išao u Beograd na studije, kad nitko iz sela nije ni pomišljao na fakultet. Morao je nekako platiti taj svoj novi život u velikom gradu. Od čega ako ne od strica?
Stari se nikad nije vraćao na selo, osim za blagdane i pogrebe. Zašto bi mu trebalo imanje? Naravno, sve to znao sam i prije, ali nikad nisam povezao. U glavi mi se vrtjelo. Je li moguće da je stric u pravu? Je li moguće da mi je stari zaista prodao pola nasljedstva? Da skratim priču, na sudu sam izgubio. Papiri su bili valjani, očev potpis pravi. Stric je dobio polovicu svega. Pola kuće, pola staje, pola njive, pola šume. I to one bolje polovice, naravno. Kad su čitali presudu, pogledak strica ravno u oči i rekoh: da Bog da crko i sam na onom imanju, bez svijeće i bez opijela. On samo slegnu ramenima i nasmiješi se. Vidjet ću te kad budeš došao da me moliš za pomoć, reče. E pa sad, evo me ovdje. 15 godina kasnije sjedim na rubu njegovog kreveta, a on umire. Kako život piše čudne priče. Da znaš što sam sve prošao zbog te zemlje koju sam ti po sudu oteo. Nastavio je stric dok mu je glas podrhtavao. Nikad nisam mogao mirno spavati na njoj. Nikad. Netremice ga gledah. Ne znam što sam očekivao. Kajanje, ispriku, možda ponudu da mi vrati imanje. Ali ono što sam čuo nije bilo ništa od toga. Tvoj pradjed, Vasilije, reče stric, nije bio onakav kakvim ga predstavljaju. Kako to misliš? Upitah. Za vrijeme rata, nastavi on boreći se za dah. Pradjed Vasilije je učinio nešto strašno. Vani je počela oluja. Vjetar je čupao crijepove sa starih krovova, a kiša je pljuštala udarajući u prozore kao da želi prodrijeti unutra. Stric nastavi priču, a glas mu je bio toliko tih da sam se morao nagnuti nad njega da bih ga čuo. 43. Njemci su došli u naše selo, tražili partizane. Zapovjednik je dao ultimatum. Ili selo preda 5 partizana, ili će strijeljati 20 seljaka nasumice. Nikad nisam čuo ovu priču. U obitelji se uvijek govorilo da je pradjed bio heroj, da je poginuo braneći selo. Vasilije je bio predsjednik seoske općine, nastavi stric. Na njemu je bilo da odluči. I on je predao 5, ali nije predao bilo koje. Predao je 5 ljudi s kojima je imao zemljišne sporove. 2 od njih nisu ni bili partizani, sine. Samo su imali zemlju koju je Vasilije želio. Osjetih kako mi se želudac prevrće. Ma to ne može biti istina, rekoh. Ali je, sine. Te noći dok su ih odvodili, jedan od njih, Milutin Nedić, prokleo je Vasilija i sve njegove potomke. Da vam se svijeće ne pale, da vam se duše ne smire, dok ne zapalite svijeće na našim grobovima i ne vratite ono što ste oteli. Srce mi je zastalo, hvatajući dah. Njemci su ih strijeljali na 5 različitih mjesta po selu. 5, a Vasilije je poslije rata došao do njihove zemlje. Legalno, preko papira i suda. Nitko se nije smio usprotiviti junaku koji je spasio selo. Zurio sam u strica, ne vjerujući što čujem. Čekaj, hoćeš reći? Da, reče stric. Naša obiteljska zemlja. Ona koju sam oteo tvom ocu. Ona na kojoj je tvoj otac odrastao. Ta zemlja nikad nije bila naša. Oteta je od onih ljudi koje je Vasilije izdao. Ustadok s kreveta osjećajući mučninu. To je nemoguće, rekao. Zašto mi ovo pričaš sada? Šta, da bi se iskupio?
Da bi mi se osvetio. Pričam ti jer moraš znati istinu, reče stric. Jer moraš ispraviti ono što je pogrešno. I ja sam shvatio prekasno. Te svijeće počele su mi se gasiti prije 15 godina, kad sam uzeo to imanje od tvog oca. Stari je znao za ovo? Upitah, osjećajući kako mi se grlo steže. Naravno da je znao, reče stric. Zašto misliš da je otišao i nikad se nije vratio? Zašto misliš da je radije prodao pola imanja nego da živi na njemu? On nije mogao podnijeti teret te krivnje. Ali ja, budala pohlepna, mislio sam da su to samo seljačke priče. Sve dok nisam počeo sanjati one ljude. Dok mi se svijeće nisu počele gasiti. Dobro, i što ja sad trebam učiniti? Upitah, još uvijek ne vjerujući cijeloj priči. Moraš zapaliti 9 svijeća, reče stric. 5 na grobovima onih koje je pradjed izdao. Nemoj me gledati tako. Znam gdje su. Znam svako mjesto. Još 4 moraš zapaliti na mjestima gdje je oteta zemlja. To su 4 međe oko naše. Oko moje zemlje. Te noći ostadok s njim sjedeći na stolici pored kreveta. Povremeno bi utonuo u nemiran san, mumljajući imena koja nisam poznavao. U jednom trenutku pokušah zapaliti svijeću, tek da vidim je li stričeva priča istinita ili je to samo buncanje samrtnika. Svijeća se nije zapalila. Plamen upaljača bi liznuo fitilj, a onda se odmah ugasio, kao da ga je nevidljiva ruka otpuhnula. Pokušak ponovno. Isti rezultat. 3. put. Isto. Vidiš? Prošapta stric koji se očito probudio i promatrao me. Ni tebi više neće gorjeti. Ti si moja krv. Ti si nasljednik. Možda je fitilj vlažan. Rekoh više sebi nego njemu. Sine, vjeruj mi, 15 godina pokušavam. Probao sam sve. Nove svijeće, stare svijeće, crkvene svijeće. Iz trgovine. Nijedna neće gorjeti za mene. Nijedna. Do zore stric mi ispričao sve detalje. Imena 5 izdanih ljudi, gdje su pokopani, gdje se nalaze 4 međe koje označavaju granice otete zemlje. Sve je bilo toliko detaljno, toliko precizno, da mi je bilo teško ne vjerovati. Bato, reče on pred zoru dok mu je glas bio jedva čujan. Ima još nešto što moraš znati. Nagnuk se nad njega, a on mi šapnu na uho. Novac koji sam dao tvom ocu za imanje, nisam ga zaradio. Oteo sam ga od njega. One noći kad je dolazio da nam kaže da se ženi, ukrao sam mu ušteđevinu dok je spavao, pa sam ga ucjenjivao da mi prepiše pola imanja ili će ostati bez prebijene pare. Zanijemih od šoka. A stric nastavi. Zakopao sam taj novac, Bato. Nikad ga nisam potrošio. Mislio sam da ću s tim novcem kupiti još zemlje, ali poslije sam počeo sanjati onu 5. I svijeće su mi počele gasnuti. Gdje? Upitah, iako nisam bio siguran želim li znati odgovor. Pod stablom monaha. Iza staje, prošapta stric. U staroj vojničkoj kutiji. Sve tamo, do zadnje kune. Ali Bato, preklinjem te. Prije nego što je uspio završiti, vani zapjevaše prvi pijetlovi, a stric se uhvati za prsa. Lice mu se izobliči u grimasi bola. Striče! Viknem skočivši na noge. Ljubice! Ljubice! Ali bilo je kasno.
Stric izdahnu, zureći u strop širom otvorenih očiju, dok mu je na usnama još uvijek lebdio nedovršen šapat. Stričev pogreb bio je kratak i tužan, onako kako umiru ljudi koje više nitko i ne pamti. Svega 10 ljudi došlo ga ispratiti. Uglavnom starci i starice koji su se više bojali propustiti pogreb nego li su žalili za pokojnikom. Teta Ljubica tiho je jecala, a svećenik je promrmljao opijelo na brzinu, kao da se boji da će ga kiša uhvatiti. Mada čini mi se da se više žurio zbog nedjelje i utakmice koja je trebala početi za sat vremena. Stajao sam po strani s 9 svijeća u rukama. 9 svijeća koje nisu htjele gorjeti. Osjetih težinu stričevih riječi. Težinu obiteljske povijesti koja mi je pala na leđa kad sam to najmanje očekivao. Sine, hoćeš li doći na Karmine? Upita me teta Ljubica dok su posljednje grude zemlje padale na stričev lijes. Ne mogu, teta. Slagah. Moram se vratiti za Zagreb već večeras. A zapravo imao sam druge planove. Čim se spusti sumrak, krenut ću putem koji mi je stric opisao. Na papiriću u džepu imao sam zapisana imena i lokacije. 5 grobova, 4 međe, 9 svijeća. Samo nešto drugo mi nije davalo mira. Pod stablom oraha, iza staje. Stričeve posljednje riječi odzvanjale su mi u glavi dok sam vozio prema njegovoj kući. Sada mojoj kući, pretpostavljam, pošto je stric bio posljednji koji je živio na tom imanju. A ja sad, kao jedini nasljednik, dobivam i onu polovicu koja mi je nekad oteta. Ironija života, pomislih, dok sam parkirao auto iza kuće, skrivajući ga od pogleda prolaznika. Nisam htio da itko zna da sam tu, posebno ne te večeri. Staja je bila stara, zapuštena, krov napola urušen, vrata koja vise na jednoj šarki, a iza nje, na maloj uzvisini, stajao je ogroman orah, star možda 100 godina, s granama koje su se prostirale u nebo poput prstiju neke drvene ruke. Uzeh lopatu iz staje i počeh kopati. Zemlja je bila meka od nedavne kiše. Kopao sam kao sumanut, znajući da nemam puno vremena prije nego što padne mrak, a ja još moram stići do prvih grobova. Jebem ti, promrmljah kad lopata udari u nešto metalno. Srce mi poskoči. Spustih se na koljena i rukama razgrnuh preostalu zemlju. I stvarno, stara, zahrđala vojnička kutija. Teška, zaključana lokotom koji se raspade čim ga dodirnuh. Polako podigoh poklopac. U kutiji su bili svežnjevi novčanica, požutjeli od starosti, povezani gumicom. Deutsche marke. Mnogo njih. I papir izblijedjeli s mojim ocem kao potpisnikom. Ugovor o prodaji zemlje. A pored toga još jedan papir. Stričevo priznanje, napisano njegovom rukom, gdje priznaje da je ukrao novac od mog oca i ucjenjivao ga tim istim novcem. Prema današnjem tečaju u kutiji je bilo skoro 100.000 eura. Možda i više. Dovoljno da kupim pristojni stan u Zagrebu. Dovoljno da započnem novi život. Daleko od ovog mjesta. Od ovih svijeća. Od cijele ove proklete priče. S druge strane, stričeve riječi. Moraš zapaliti svijeće, bato. Moraš ispraviti ono što je pogrešno. Stajao sam tu, između staje i oraha s kutijom punom novca u rukama i 9 svijeća u ruksaku. Dok sam držao kartu u jednoj ruci, a svijeće u drugoj, osjećao sam kao da me vuku na 2 različite strane. U glavi sam već brojao novce, a u prsima nešto me peklo jače od bilo kojeg plamena. Nikad se nisam smatrao praznovjernim, barem ne do te noći. Ali to sa svijećama.
Jeza me prolazila svaki put kad bih pomislio kako plamen liže fitilj. Onda se jednostavno ugasi. Kao da neka nevidljiva sila puše u njega. Šta sad? Rekoh konačno sam sebi. Idemo redom. Zakopah kutiju natrag i pokupih zemlju preko nje. Bacio sam posljednji pogled na mjesto gdje je bila, a onda krenuo prema prvoj lokaciji na spisku. Grob Milutina Nedića, onoga koji je izrekao kletvu. Stric je zapisao da se nalazi na starom groblju, iza crkve, tamo gdje se pokapaju samo ubojice i oni bez objela. Mrak se već spuštao kad stigog do starog groblja. Davno napušteno, obraslo u korov, s nadgrobnim spomenicima koji su se nakrivili pod teretom vremena. Milutinov grob nije bilo teško naći. Bio je jedini bez križa, s imenom uklesanim neuredno, kao u nekakvoj žurbi. Milutin Nedić, 1897. do 1943. Izvadih prvu svijeću i upaljač. Ruka mi zadrhta. Što ako se ne upali? Što ako se upali? Ne znam čega sam se više bojao. Primaknem plamen fitilju. Ništa se ne dogodi na trenutak, a onda se plamen razgori, žuto i stabilno. Nevjerica i olakšanje preplavi me istovremeno. Svijeća je gorjela. Gorjela je kao da nikad nije bilo nikakve kletve. Postavih je na grob i ostadoh gledati kako plamen poigrava na večernjem povjetarcu. Oprosti. Šapnuh, iako nisam bio siguran kome se obraćam. Milutinu, stricu, pradjedu ili možda samom sebi. Te noći obišao sam svih 5 grobova. Milutina, Stanka, Jovana, Petra i Bogdana. 5 ljudi čije su kosti počivale na različitim krajevima sela. 5 ljudi koje je moj pradjed izdao za šaku zemlje. Pomislih kako na neki način nastavljam obiteljski običaj, žrtvujući potencijalno bogatstvo za nešto drugo. Mada, u mom slučaju, možda za spas duše. Na svakom grobu svijeća se upalila bez problema. Na svakom grobu šapnuo sam riječi isprike. U glavi mi je bila slika one kutije, pune novčanica. Ali u srcu je bilo nešto drugo. Ostale su još 4 svijeće, one koje je trebalo zapaliti na 4 međe. Po stričevim riječima to su bile granice zemlje koju je pradjed Vasilije prisvojio nakon rata. Prva međa bila je kod starog hrasta, na raskrižju puteva. Druga kod napuštenog bunara iza Jovanovićevih njiva. Treća na rubu šume, gdje je nekad bio Nedićev zabran. Četvrta kraj rijeke, kod velikog kamena s urezanim križem. Na prvoj međi svijeća se upalila, ali na drugoj fitilj bi liznuo plamen, a onda se ugasio. Pokušah ponovno. Ništa. 3. put. Opet ništa. Šta je ovo? Promrmljah, gledajući u svijeću s nevjericom. Uhvati me panika. Možda stric nije rekao istinu. Možda sam na pogrešnom mjestu. Ili možda kletva još uvijek djeluje. Baš kad sam htio odustati, sjetih se stričevih riječi. Moraš ispraviti ono što je pogrešno. Ispravljanje. Možda nije dovoljno samo zapaliti svijeću. Možda moram učiniti nešto više. Ja, Bato Kovač, rekao glasno u noć, odričem se ovog komada zemlje. Vraćam ga onima kojima pripada. Drhtavom rukom ponovno prinesem plamen fitilju. Svijeća se zapali, jasno i snažno. Zaprepašten ostadoh gledati kako plamen treperi. Isti postupak ponovih na preostale 2 međe. Izgovorih riječi odricanja,
a zatim upalih svijeće, koje su gorjele kao da nikad nije bilo nikakve prepreke. Pred zoru, kad se vratih do stričeve kuće, osjetih neobično olakšanje. Kao da je neki teret koji nisam ni znao da nosim skinut s mojih leđa. Ali ostalo je još nešto za učiniti. Vratih se do oraha iza staje i iskopah kutiju. Novac je i dalje bio tu, netaknut. Držao sam ga u rukama, osjećajući njegovu težinu. Ne samo fizičku, već i onu drugu, nevidljivu i neopipljivu. I tada u predzornoj izmaglici, kad se nebo tek počinjalo bojiti ružičasto, donesoh odluku. Nije mi trebalo mnogo vremena da stignem do crkve. Stavih novac u kuvertu i gurnuh je ispod vrata župnikova doma, zajedno s ceduljicom na kojoj je pisalo za obnovu crkve, anonimni darovatelj. Dok sam se vraćao prema autu, primijetih kako se na istočnom horizontu polako stvara sunce. Novo jutro. Novi dan. Nekako mi se činilo da dišem lakše, da vidim jasnije, da čujem zvona crkve, koja su zvonila iako je bilo prerano za jutarnju misu. Stajao sam zbunjan. Crkva je bila prazna. Vidio sam to svojim očima prije samo par minuta. Tko zvoni? Okrenuo se i pogledah prema tornju. Nije bilo nikoga, a zvona su i dalje zvonila, jasno i glasno, kao da pozivaju cijelo selo na molitvu. I tada shvatih, nisam jedini koji je te noći osjetio olakšanje. Zvonjava nije trajala dugo, možda minutu, dvije, ali dovoljno da me ostavi ukopana nasred seoskog puta s očima uprtim u stari crkveni toranj. Dok sam ulazio u dvorište, nešto me natjera da se zaustavim. Pogledah orah iza staje i ugledah nešto što natjera srce da mi preskoči nekoliko otkucaja. Na mjestu gdje je bila zakopana kutija s novcem stajao je starac. Visok, mršav, pogrbljen, oslonjen na štap. Kapom je zaklanjao lice. Ej! Doviknuh. Starac podiže glavu, nasmiješi se i odgega prema kapiji. Čekajte, ej! Viknuh i potrčak za njim. Kad stigoh do kapije, starca nije bilo nigdje. Izbezumljeno pogledah lijevo, desno. Nemoguće da je samo nestao. Zbunjen, vratih se u kuću. Teta Ljubica slagala je hranu u posude. Teta, jesi vidjela onog starca? Upitah. Kakvog starca, sine? Sama sam ovdje već sat vremena. Nego, hoćeš li vidjeti što sam našla dok sam spremala stričeve stvari? Upita teta. Iz džepa pregače izvadi izblijedjelu fotografiju. 5 muškaraca u svečanim odjelima stoje ispred crkve. Na poleđini je pisalo Milutin, Stanko, Jovan, Petar i Bogdan, Đurđevdan 1942. Srce mi stade. 5 imena s grobova na kojima sam noćas palio svijeće. A da, nastavi teta, zvao te velečasni Milenko. Zahvaljuje za donaciju za crkvu. I rekao je da će sad moći popraviti zvona koja su pokvarena već 20 godina. Zvonjava koju sam čuo ranije. Krenuo sam do crkve i zatekao velečasnog Milenka koji je bio u crkvenom dvorištu. Nadgledao je radnike. O, bato, reče. Baš sam htio razgovarati s tobom. Kako ste znali da sam ja dao donaciju? Upitah. Nisam znao sa sigurnošću. Samo sam pretpostavio. A zvona su pokvarena već 20 godina. Dovrših njegovu misao. A ipak si ih čuo jutros, upita velečasni s čudnim sjajem u očima. Kako znate da sam ih čuo? Zato što si jedini koji ih je mogao čuti, bato. To je bio znak da je tvoja obitelj konačno slobodna. Ispričao mi je kako je moj stric prije 20 godina tražio oprost za grijehe našeg pradjeda, ali nije bio spreman odreći se zemlje. Htio je oprost bez odricanja. Znam da si sinoć zapalio 9 svijeća, reče velečasni.
5 na grobovima, 4 na međama. I znam da su neke odbijale gorjeti dok nisi izgovorio riječi odricanja. Ma kako to znate? Šapnuh. I onaj starac, nastavih nakon stanke. Koji starac? Upita velečasni. Vidio sam starca kod oraha, ali je nekako nestao. Velečasni kimnu. Znaš li kako je izgledao Milutin Nedić? Onaj koji je izrekao kletvu? Bio je visok, mršav čovjek, uvijek pogrbljen, sa štapom i uvijek je nosio kapu. Ma nemoguće, prošaptah. Vi ste ga poznavali. Bio sam dječak kad su ga Njemci strijeljali, ali ga se dobro sjećam. Bio je pošten čovjek. Velečasni izvadi iz džepa malu bijelu svijeću. Ajde je sad pokušaj upaliti. Drktavom rukom uzek svijeću i upaljač. Plamen se razgori, jasno i jako, kao da nikad nije bilo kletve. Slobodan si, bato. Tvoja obitelj je slobodna. Te noći u stričevoj Bibliji nađoh ceduljicu s njegovim rukopisom. Bato, znam da ćeš izabrati svijeće umjesto novca. Taj novac pripada crkvi. Oprosti mi što sam te udaljio od sebe. Volite tvoj stric. 1 godinu kasnije, na stričevom spomenu, otišao sam do grobova one 5. Na svakom je gorjela svijeća. Nitko u selu nije znao tko ih je zapalio. Kažu da u našem selu zvona sad zvone jasnije nego ikad prije. Kažu i da se oko onih 5 grobova često viđa pogrbljeni starac sa štapom. Ne znam je li to istina, ali znam da je od te noći moj život nekako lakši. Kao da je neki teret koji nisam ni znao da nosim, konačno skinut s mojih leđa. A svijeće? One gore normalno. Svaki put. Gore normalno, jer smo konačno platili svoj dug.